I pok ekipa, evo samo da vam javim da je danas novi video. Danas ćemo pričati malo o nekim raznim temama. A to je da krajem ožujka imam koncert, ali sa muzičkom školom. I u 6. mjesecu imam koncert u saksu. Tako da moj koncert će biti krajem ožujka, a 6. mjesec je planiran za saks. Tako da krajem ožujka vas sve pozivam da dođete na moj koncert. Ako vas zanima. Ne znam još gdje će biti, bit će u Zagrebu, ali ne znam gdje će biti, na kojoj lokaciji. To ću vam još sve javiti. Za početak ćemo malo pričati o današnjem danu. Znači danas sam bio vani. Išao sam do Prečkog, do Jarnovićeve. Imao sam pjevanje. Sutra imam trčanje. Četvrtak solfeđu imam. Petak trčanje i subotu mi dolaze prijatelji. Nakon toga sam odlučio da vam snimim video koji upravo sad snimam. Tema o kojoj ćemo danas pričati, to su podcasti. Mislio sam u podcast napraviti sa Žarkom Radićem. Inače, ko ne zna za Žarka Radić, Žarko Radić je glumac koji glumi u ovoj seriji Blago nama, koja se emitira na RTL televiziji, i njega ću ugostiti u podcast. A tema, pričat ćemo tamo malo o glumi, malo ću ga pitati o njegovom u životu, u slobodno vrijeme, koji su mu poruci. Pričat ćemo malo o glazbi i takvim raznim temama. Kako se počeo baviti glazbom i to je sve. A podcast sa Žarkom Radićem ili će biti danas, ili će biti sutra, ili će biti u četvrtak. Vidjet ćemo. Pošto sljedeću subotu idem u Dubaj, pa ne znam da li ću stići. Ali vjerovatno će biti u četvrtak, ću ga probati nagovoriti za podcast. Ne na večer, nego tam negdje oko 3 ili 4. Oko 4. Ili 3 ili 2. Pa ćemo vidjeti. Ili ga možda sutra nagovorim. Nadam se da ćete uživati u sutrašnjem podcastu. Jer mislim da sam ne mogu ne izgovoriti. Mislim da sam odabrao pravi izbor kog da gostim u podcast. Znači, sutra će biti podcast sa Žarkom Radićem. Onda sam mislio napraviti podcast sa Vedranom Bađunom, koji je još legendarniji. A ne znam s kim bio. S Bornom Zuberom sam radio podcast, njega otpada. S čovjekom s mora, s Giričeg ne može onda. Mogu bi sa Momčilom Motaševićem i zadnji nek bude Goran Ovec. Ili Ljubomir Kerekeš, vidjet ćemo. Tih 5 koji sam nabrojao će mi gostovati u podcastu. Sutra Žarko Radić. Onda, ko sam rekao nakon Žarka? Sad sam zaboravio. Čovjek s mora. Ljubomir Kerekeš. Goran Ovec. Niš bi već tih 5. Uglavnom, to je to što se tiče teme o podcastima. Sljedeću subotu,
idemo za Dubaj u ponoć, ali vjerojatno neću spavati u avionu, jer bit ću uzbuđen zbog Dubaja, ali u Dubaju vam obećavam imat ću vam svaki dan vlogove i nadam se da ćete uživati. A evo, nadam se da sam vam dao informaciju za sve. Sutra očekujte podcast sa Žarkom Radićem. Vidimo se sutra u podcastu. Pozdrav. Ćao. I daću vam anketu da postavite pitanje Žarku Radiću. Pa pozdrav. Pa se vidimo sutra. Ćao. Bok ljudi.